Ma Zizou je, on me toliko oduševio, fantastična osoba, a ko igrač tu utakmicu, samo u toj utakmici sam toliko tog vidio, dan danas sam oduševljen kad pomislim na njega. To je takva elegancija, to on sve vidi, on sve osjeća, on cijeli teren u svakom trenutku zna ko je gdje. Vano Zidane, ja gledam, je li ovo moguće, igrat ću sa Zidanom. Frare se skida s nama u slačioni. Kad najbolje, on zabi 3 gola, ja 4 nekao. I sad Kanađani mene zezaju kao you stole his thunder, nekao. Da, on je trebao biti zvijezda, ti si na kraju ispao, si zabio 4 gola. Ne.